Doprinosi sa svih događanja povezani s konferencijom o budućnosti Europe prikupljat će se, analizirati, pratiti i objavljivati tijekom konferencije putem višejezične digitalne platforme zajedno za EU, na kojoj će građanke i građani moći razmijeniti ideje i poslati doprinose putem interneta, pomoću kojih će se mehanizama povratnih informacija iz ideja iznesenih tijekom konferencije razviti konkretne preporuke za buduća djelovanja EU.